Evo Raja, sad što me vidite u ovoj emisiji vidite. Boga mi Mitriju unaprijedili, bit će mi drago. Vodim sada i vijesti od 6:15, svaki put vijesti. A kako sam počeo, Boga mi dogurat ću i do dnevnika. To je kad se trudiš, dobiješ sako, to zna svako. I tako. Pjesnik! Nek počne emisija! Ala, di će ovaj sweet lip, ja? Sad će Sejo i Seada, a? Ala, za to idu. Ajdemo i mi. Ajmo. Ala, di ćemo kad nema stepenica ovdje. Muškarci je